Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Yamaha Expansion Manager je aplikacija kojom izrađujemo instalacijske datoteke i nakon toga ih upisujemo u klavijaturu. Te datoteke ne možemo više vratiti u IEM na ponovnu obradu i one nam služe samo za instalaciju PK u Expansion Memoryu. Zato one ne mogu biti odgovarajuća sigurnosna kopija onoga što se nalazi unutar IEM-a. Backup sadržaja koji se nalaze u obradi u IEM-u radi se drugačijom metodom. Od svakog peka trebamo imati projekt datoteku. Ovo je pogotovo važno napraviti za sve one pekove koje ste sami izradili, u koje smo dodavali materijal i u kojima smo obrađivali zvukove. Projekt file se kreira na jednostavan način. Odabiremo strelicu i nakon toga preko funkcije export pek izrađujemo kopiju sadržaja koji se nalazi u nekom peku. Za ostale pekove koje niste dodatno obrađivali, za one možda koje ste skinuli sa Yamaha web shopa, na vašem računalu već postoji PPF ili CPF file. On se nalazi na lokaciji sa koje ste ga unijeli u IEM. To praktički znači, za pravilan backup IEM-a trebate imati onoliko projekt fajlova koliko ih i vidite u sučelju IEM-a. Ovo je pravilan pristup i dobro rješenje ako se radi samo o par pekova. Međutim, ako imate desetke pekova, ako k tome imate još par klavijatura dodanih u target instrument, restore ovih kopija nije praktičan. Upisivanje u IEM traje dugo, a dodatni problem stvara i raspored pekova po bank select mjestima, jer netočne vrijednosti LSB-a mogu uzrokovati neispravnost registracija. Mislim da je Yamaha mogla i da je trebala ponuditi bolje rješenje za izradu sigurnosne kopije. Treba postojati komanda kojom ćemo stvoriti samo jednu datoteku, a koja u sebi sadrži cjelokupan sadržaj IEM-a sa svim njenim parametrima. Zato se nadam da ćemo u nekoj sljedećoj verziji IEM-a imati gumb poput ovog virtualnog kojeg sam nalijepio na sliku, pomoću kojeg ćemo moći napraviti sveobuhvatan backup. A dok se to ne dogodi, pokazat ću vam kako možete napraviti istu stvar, samo što će postupak biti za nijansu duži. Za početak, na računalo morate biti prijavljeni kao administrator. Trebamo otići do lokacije Expansion Manager i u toj mapi se nalazi sve što nam treba. Otvorite Windows Explorer i na jahaču pogled označite kućicu Skriveni predmeti. Tako možete vidjeti mape svjetlije boje koje su do sada bile nevidljive. Koristim program 7-zip i stvaram paket kojem ću u naziv dodati kraticu bkp, što znači backup. Ovu datoteku trebate spremiti na sigurno. Nije dobro da ostane na računalu, pogotovo ne na C disku. Dakle, ovaj backup možete upotrijebiti ako ponovo instalirate operativni sustav, ako isti IEM želite imati na drugom računalu ili ako ste baš loše sreće pa vam se hard disk pokvario. Postupak vraćanja podataka je vrlo jednostavan. U svom videu ću prikazati restore na neko drugo računalo. Dakle, IEM je svježe instaliran i u njemu nema podataka. Otvaram Explorer i označavam kućicu Skriveni predmeti. Odlazim na lokaciju Expansion Manager i u toj mapi brišem sve podatke. Budite bez brige, ovime nećete ništa izgubiti. Moram samo zatvoriti Yamaha Expansion Manager jer sustav ne dozvoljava brisanje.
Sada ću onaj paket sa backup podacima raspakirati i taj ću sadržaj kopirati u mapu Expansion Manager. I kao što vidite, u njemu se sada nalaze svi paketi kao i prije. A tu su i ona dva instrumenta koje sam imao. Pored toga, kad označim instrument, imam markirano baš sve kao što je to bilo na starom računalu. Znači, cjelokupan sadržaj i status je identičan onom izvornom. Evo i to bi bilo sve. Ja se nadam da će ovaj video pomoći mnogima da naprave svoj backup i šteta što možda nekakav sličan tutorial nisu napravili u uputama za Yamahu. Ali što je tu je, do neke nove verzije, do nekog novog jema, radit ćemo to na ovaj način. Za kraj videa ću vas samo posjetiti da vratite onu kvačicu za skrivene predmete kako ne bi došlo do slučajnog brisanja nekih podataka na računalu. Nadam se da vam je video bio zanimljiv i koristan, zahvaljujem svim starim, a i novim subscriberima. Pišite u komentarima što vas zanima i što biste željeli vidjeti na mom kanalu. Za sada toliko, hvala vam na gledanju, a do idućeg videa primite pozdrav od Kaspera.